se vdalinke. U kafanicama starog našeg grada mlade i snažne lole provode svu zimu. Tu se slađe živi i tko mnogo strada zaboravlja na sve u duhanskom dimu. Pa dok se ibrici redaju ni stole i crne se kave dime i čudno dišu, jakim glasom mlade popjevaju lole, strasno tijelom kreću, kose im se njišu. Bože, kako naše pjesme skladno zvone, sevdalinke tužne i bone i monotone, u njima je tuga zime i smijeh ljeta, jeka naših brda, našeg vjetra glasi. Kad u akšam dan se iza kuća gasi, i smunara hođe gradu žalost jave, tako lijepo bude, pomole se glave, razdraganih bula na penđere stare, Turci na sokaku zastanu i šute s dostojanstvom mirnim. Svatko sluša i sluša. I sve jače i jače tuguju munare i sve slađe plovi ni sokake žute. Sevdalinka pjev, ko odjek naših duša.